sankcija Rusije domaće gospodarstvo ugroženo? Nije ugroženo, ali će imati problem. A što predlažete, kako ga možda spasiti? Ne treba ga spašavati, neće propasti, ali cijeli svijet ima problema zbog toga. Cijena energenata, nafte, tako da. Sad je lako biti, mislim, kako je bilo, što god kažete, nekom ćete se zamijeniti. Bilo bi dobro da rad završi što prije, da bude što manje mrtvih. To je to. I da bude nekakve pravde, dakle, da ne bude baš po ruskom. Da je to moguće, to je druga stvar. Evo, jeste li upoznati s tijekom istrage o padu letjelice? Znate li možda tvoje manje posla? To je manje bitno, dakle. Ono što mi zanima je gdje nalaz centra za kriminalistička vještačenja Vučetić, koji se to već kiseli nekoliko dana. Dakle, želim znati, s obzirom da se to istrazi priča kao javnom dobru, pa sad već kad ljudima pokazujemo krhotine tog drona, da vidimo kakav je stvaran forenzički nalaz i kemijski nalaz uzoraka koji su izuzeti sa mjesta Vučetića. To me zanima. To je već trebalo biti gotovo. Nadam se da će premijer o tome obavijestiti javnost. Da vidimo što je stvarno tamo bilo, ne. Jer vidjeli smo da su se neki ljudi, prije svega ministar ali premijer, razmetali dijagnozama, a da praktički još rentgen nisu ni upali. Dakle, centar za kemijsko vještačenje radi u istrazi i ne trebaju reći